U Mustafinoj kladi u prisutnosti mnogobrojnih vatrogasaca održana je međunarodna vatrogasna konferencija koji su nazočili predstavnici belgijskih vatrogasaca koji su u Hrvatsku došli na poziv hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Marijane Petir. Na poziv hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Marijane Petir u Hrvatskoj su boravili predstavnici europskih vatrogasaca. Između ostalog, za posjeta Hrvatskoj oni su uz domaće vatrogasce sudjelovali na međunarodnoj konferenciji o vatrogastvu. Ja sam prije 2 godine, kad je Hrvatska vatrogasna zajednica slavila 140 godina organiziranog vatrogastva u Hrvatskoj, ugostila u Belgiji hrvatske vatrogasce i tad sam ih spojila sa belgijskim vatrogascima. Prenijeli su nam svoje iskustva, pokazali su nam svoju opremu, a obzirom da sam ja čula da nikad nisu bili u Hrvatskoj, onda sam ih odlučila pozvati da dođu ovdje u Hrvatsku, da vide na terenu kako mi funkcioniramo i u ovako jednim malim seoskim društvima, ali naravno i u društvima koja su bogata, koja imaju puno novca, koja su jako dobro organizirana. Svime što su vidjeli i doživjeli za trodnevnog posjeta Hrvatskoj zadovoljni su bili i gosti iz Belgije. Što je nama bilo najimpresivnije što smo ovdje vidjeli? To je pravi duh, pravi volonterizam, da su ljudi stvarno predani svoje zajednici i služenju za nju, što je svakako različito od sjevernog dijela Europe. Jako mi se sviđa posjet Hrvatskoj. Ovaj sistem dobrovoljnog vatrogastva u Hrvatskoj je primjer za cijelu Europu. Na međunarodnoj vatrogasnoj konferenciji gosti su predstavili ustrojstvo vatrogasne zaštite u Belgiji. Upoznali su se i s hrvatskim vatrogasnim sustavom o kojem je govorio sam vrh hrvatskog i sisačko-moslavačkog vatrogastva. Željko Popović, načelnik Hrvatske vatrogasne zajednice, Slavko Tucaković, glavni vatrogasni zapovjednik Hrvatske, Siniša Jembrih, zapovjednik javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba, te Mijo Brlečić, predsjednik vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije. U sklopu konferencije DVD Mustafina klada obilježio je 65 godina neprekidnog rada. Bavimo se preventivnim mjerama zaštite od požara, spašavanja ljudi od eksplozije i požara, ali ono čemu pridajemo najveću pažnju je školovanje vatrogasaca i rad sa mladim kadrovima, odnosno s djecom, jer su ona temelj svakoga zdravoga društva. Brojimo oko 70-ak članova, od čega imamo 10 operativnih. Uz obljetnicu društva uručena su priznanja zaslužnim članovima, ali i gostima, te pojedincima koji godinama pomažu rad DVD-a Mustafina klada.